Činjenica, ali opet se na veliko govori o tome da novca nema niti za doprinose. Govori se da se novac za plaće zaposlenika posuđuje od susjednih općina, odnosno od općine Vinodolske i grada Crikvenice, ali da bi malo komparirali, recimo, općina Vinodolska zapošljava 8 ljudi plus načelnika, imaju realan proračun cirka 20 milijuna kuna, a mi koji smo jedna lokalna jedinica samouprave, ne puno veća po broju stanovnika, mi imamo 40 zaposlenika gradske uprave. Razlog navodnog posjeta određenih istražitelja Novom Vinodolskom nije bila kaznena prijava direktora Hit Marine, već sumnjive prenamjene zemljišta u kojima je zapravo oštećen grad Novi Vinodolski. Jer zahvaljujući tim prenamjenama zaradio je privatni investitor, umjesto da je, ako je već trebalo prenamijeniti, zaradio grad. Je li istinita informacija da će na jedno od tih zemljišta doći trgovački lanac Lidl? Ovako, riječ o spornom zemljištu koje spominjete je zemljište koje se nalazi u luci u gradu Novom Vinodolskom na jednoj izvanrednoj poziciji. Zemljište veličine preko 6000 kvadrata. Po DPU Marina i studiji utjecaja na okoliš po odobrenju ministarstva bilo je predviđeno parkiralište. I u jednom trenutku ja ne sporim da je gradonačelnik potpuno legalno raspisao natječaj i prodao to zemljište. Međutim, gradonačelnik je to zemljište prodao za cijenu od 4,5 milijuna kuna, što iznosi negdje cirka 711 kuna po metru kvadratnom. Međutim, nakon nepunih godinu ili otprilike oko godinu dana došlo je do prenamjene zemljišta koje je bilo predviđeno za parkiralište u građevinsko. Dakle, to zemljište je sada barem minimalno 3 puta povećalo vrijednost, što znači da sada minimalno vrijedi 15 milijuna kuna. Pitanje koje nam se nameće je upravo to. Zašto gradonačelnik nije raspisao natječaj, prodao sporno zemljište nakon prenamjene kao građevinsko zemljište i oprihodio u gradski proračun cirka 15 milijuna kuna, što je danas polovica godišnjeg proračuna grada Novog Vinodolskog. Znate, ovaj slučaj me pomalo podsjeća na nedavni slučaj u mom rodnom Varaždinu, gdje je kum gradonačelnika, direktor gradske tvrtke Parkovi, uhićen radi identičnog postupanja. Vrlo neugodno za profesora Ivana Čehoka. A koliko bi ovaj slučaj mogao zapravo u Novom Vinodolskom biti neugodan za aktualnog gradonačelnika i jesu li te prenamjene i poslovi sa zemljištima zapravo posljedica njegove vrlo bliske povezanosti sa bivšom ministricom zaštite okoliša Marinom Matulović-Dropulić? Ima li opozicija u Novom Vinodolskom ikakva saznanja o tome? Pa ja nemam takvih saznanja i čisto sumnjam da bivša ministrica ima bilo kakvih saznanja o prenamjeni tog spornog zemljišta. Mislim da je gradonačelnik u tom slučaju igrao samostalno. Aha. Onda je on pomalo sličan vašem bivšem stranačkom kolegi Bandiću, na kojeg se stalno u Zagrebu žale upravo za ovakva postupanja. Pa slušajte. Možda bi si mogli ruku dati. Postoje nadležne državne institucije koje moraju raditi svoj posao. Ako je netko kriv, je kriv. Ako nije, nije. U emisiju sam vas zvao između ostaloga i radi toga, jer ste bila predsjednica uprave hotela Novi prije dolaska sadašnjih vlasnika i jako dobro poznajete i tu poslovnu situaciju tamo. Moje informacije iz Ministarstva turizma, od izvora kojeg ne mogu ovom prilikom imenovati ili iz vladajuće stranke, govore da su novi vlasnici zapravo izloženi neviđenom obliku političkog reketa od strane aktualnog gradonačelnika. Naime, tamo je dovedena u pitanje ne samo egzistencija 300 ljudi koji rade u hotelima Novi, već i, dakle, općenito opstanak jedne od najvećih turističko-hoteljerskih investicija na Jadranu. I to samo zbog toga, jer prema informacijama koje sam dokumentirano pribavio,
gospođa Emilija Butković i njezin suprug Srećko, inače roditelji aktualnog gradonačelnika, tvrtci Hoteli Novi duguju više od milijun kuna najamnine za poslovne prostore, a eto, možda se gradonačelnik odjedanput onda sjetio nekog starog komunalnog duga i sad kako bi izravnao dug svojih roditelja, tjera Hotele Nove u stečaj. Tako kaže moj izvor iz Ministarstva turizma. Je li taj izvor govori istinu ili je ovo laž? Nažalost, taj izvor govori istinu. Hoteli Novi od 2003. do danas uplatili su u gradsku kasu i kasu gradskih komunalnih društava više od 50 milijuna kuna, da nikada, niti u jednom trenutku, grad Novi Vinodolski nije iskoristio pravnu mogućnost i zakonsku da barem dio uloženih sredstava, dio uplaćenih sredstava vrati u izgradnju komunalne infrastrukture u Hotele Novi. Niti smo ikada dobili izvješća gdje su sredstva utrošena. Dakle, pokretanjem stečaja nad Hotelima Novi, grad Novi Vinodolski izgubio bi najvažniji i najjači gospodarski subjekt u gradu. Radnici bi ostali trajno na ulici i bez posla, jer stečaj Hotela Novi ne bi značio ništa nego zatvorena vrata za sve. Stvorio bi eventualno možda nekakvih 200-tinjak novih socijalnih slučajeva koji bi kucali na vrata grada Novog Vinodolskog. Ne bi uspio naplatiti dugovanja, to je farsa, ne bi uspio naplatiti dugovanja prema gradu Novom Vinodolskog i stečajne mase, jer stečajna masa postojala ne bi, s obzirom da je najveći vjerovnik Hypo banka. Dakle, Hypo banka bi ušla u posjed vrlo vrijednih nekretnina koje iznose više od 1.600.000.000 kuna. Hoteli Novi bi dakle ostali bez jednog zaposlenog. Grad Novi ne bi dobio niti jedne kune, ali je moguće da bi se u cijelom postupku stečaja netko namirio privatno. Kad to kažete, ja sam vidio izjavu člana uprave Hotela Novih, gospodina Gordana Širole, koji je zapravo vrlo transparentno upozorio na deal, na tajni dogovor sa Hypo bankom i otprilike je rekao da postoji jedna osoba koja se želi ukrcati na jureći Hypo vlak. Je li to možda gospodin Oleg Butković kopira svog bivšeg šefa Ivu Sanadera kad je u pitanju suradnja sa Hypo bankom? Pa na taj vlak bi se vjerojatno ukrcao neko vrlo blizak gradonačelniku, ako ne on, onda netko od njegove obitelji. Kroz vrijedne nekretnine Hotela Novi, na primjer restoran Fortuna u Povilama ili Autokamp Povila ili Tuniško naselje Povila ili čak Hotel Lišanj na glavnoj gradskoj plaži. Zaboravili smo spomenuti još jednog njegovog kompanjona. Svugdje se spominje i njegov kum, dakle, gospodin Pavelić. On je predsjednik gradskog vijeća, dakle, to ko na Siciliji kumovi vladaju Novim Vinodolskim. Navodno je gospodin dužan gotovo 50.000 eura tvrtci Hoteli Novi, koju sad žele otjerati u stečaj kako ne bi vratili dugove. Da li vi kao bivša dakle, šefica uprave te tvrtke, imate nekakve spoznaje i o tom dugovanju? Da, dugovanje zaista postoji u iznosu od 345.000 kuna i riječ je o podkoncesiji na glavnoj gradskoj plaži u Novom Vinodolskom. I kad su sad u pitanju ta komunalna poduzeća u jedinicama lokalne samouprave, da ne bi sve ispalo ovako crno, SDP je obnašao vlast u Novom Vinodolskom. Kako ste vi koristili ta poduzeća? Jeste li ih koristili kao instrument političkog reketa ili ste zapravo samo tjerali ljude da rade svoj posao? Ne, politički reket nije vizija i ideja SDP-ove politike, pa tako nije bila ni vizija politike koja je vladala gradom Novim Vinodolskom od 2001. do 2005. Gradska komunalna poduzeća Vodovod Žrnovnica i Gradsko komunalno poduzeće Ivanj bilježili su najveći procvat upravo u tom periodu, o čemu govore i svi financijski pokazatelji koji su dostupni javnosti. Da vidimo kako su glasovali naši gledatelji, da vidimo treba li istražiti kriminal u jedinicama lokalne samouprave. Evo jedna prigodna poruka državnom odvjetništvu. 92,5% gledatelja smatra da treba.
Gospođo Klajić, sutra je sjednica vijeća, gradskog vijeća u 10 sati Novog Vinodolskog. Da li zbog ove baš i ne povoljne političke klime i ne baš ljubaznog odnosa gradonačelnika prema opoziciji, imate nekakav strah možda od odlaska na gradsko vijeće nakon ove emisije? Ne, pa nemam razloga da se bojim. Znate, kad ste u životu čisti, onda se ne bojite nikoga i ničega. Znači, atmosfera linča u jedinicama lokalne samouprave ne može zaustaviti vijećnike SDP-a u njihovom poslu. Ne, pazite, mi smo ipak jedna demokratska država u koju trebamo vjerovati. Radom i poštenjem možemo steći. Sa lažima, lopovlucima i krađom dugoročno ne možemo prosperirati. Gradonačelnik je godinama vršio politički reket nad vlasnicima hotela Novi, pa je od 2005. vršio pritisak i da se mene smijeni s mjesta predsjednice uprave. Evo, konkretno je bilo u pitanju, ja sam podnijela zahtjev za obročnim plaćanjem komunalnog doprinosa. U tom trenutku je gradonačelnik nazvao jednog od mojih vlasnika i direktno uvjetovao moju smjenu obročnim plaćanjem. Kako u tom trenutku nismo najbolje stajali s novcom, bilo je logično da se ja povučem u nekakvu vrstu, što naša recepcija kaže, back office-a. Ja sam to i učinila. Hoteli Novi su u tom trenutku dobili obročno plaćanje. Gospodin je nastavio politički reketarit kroz najmove koji su bili u vlasništvu njegovih roditelja. Znači, obavljali su djelatnost u našem restoranu Fortuna, dali smo im i autokamp. Ako sam dobro razumio, znači tražio je da vam se da otkaz samo zato što ste politička opozicija. Naravno, to on čini već 5 godina. Hvala lijepa, gospođo Klajić. Želim vam puno uspjeha u poslovnom i političkom životu. Hvala. Dragateljice, poštovani gledatelji, i sutra jedna zanimljiva tema, pa gledajte TV Bujicu 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.